tema bila je pitanje smjernica za regionalne državne potpore na temelju dokumenta komisije. Dakle, vi znate da je Hrvatska bila u ranijoj fazi podijeljena na dvije NUTS regije. Jedna je bila kontinentalna Hrvatska, druga je bila jadranska Hrvatska i potpore gospodarstvu. Dakle, ovo govorimo o gospodarstvu, velikim, srednjim i malim poduzetnicima. Bile su za sve jednake. Intenzitet je bio 25%. Dakle, ako ste bili gospodarstvenik ili investitor ili ulagač, jednaki su vam bili uvjeti potpora na natječajima, bez obzira da li investirate u, recimo, zagrebačkom prstenu ili ste odlučili podići gospodarstvo, zaposlenost i ekonomsku aktivnost, primjerice, u Iloku. Mi smo smatrali da to nije pravedno. Iz toga smo, kao što znate, prije više od 2 godine napravili novu statističku kartu Hrvatske. Hrvatska je danas podijeljena na jadransku koja je ostala ista, dakle to je po mogući stvari 7 jadranskih županija, na panonsku Hrvatsku koja ima 8 županija, 5 slavonskih, bjelovarsko, bilogorsko, sisačko, moslovačko i karlovačko, na sjever Hrvatske, zagrebačka županija, krapinsko-zagorska, varaždinska, međimurska i koprivničko-križevačka, te na grad Zagreb. Nova karta potpora, dakle smjernice koje će stupiti na snagu 1. siječnja 2022. podrazumijeva intenzitet potpora na sljedeći način. U panonskoj Hrvatskoj potpore sa 25% idu na 50%. Na sjeveru Hrvatske potpore sa 25% idu također na 50%. Jadranska Hrvatska potpore sa 25% idu na 40%, a u gradu Zagrebu sa 25% idu na 30%. Bit ovoga je da su sve regije, statističke regije Hrvatske, a time i županije, dobitnici i da će koristi za poslovne subjekte, za gospodarstvenike, za ulagače biti veće, s tim da ova intenzitet potpora se za 10% bodova diže kad je riječ o srednjima i o malim. Dakle, ono što je za velike 50, za srednje 60, za male 70.